Utrka je puštena, konji su krenuli. Za sada su izjednačeni, lijepo vidimo kako se prate. Za početak je u vojsku Fizante, ali sve to je još vrlo, vrlo, vrlo teško za koze. Miss Giuliani zaostaje za skupinom, ostali konji se kreću u homogenoj skupini, predvodi Fizante, ali nema tu pravog razmaka. Na drugom mjestu je Exact, Fizante je treći. Još uvijek su u gustoj formaciji. Ovo je utrka na 1600 metara, prema tome apsolutno je sve moguće. Kao što vidite, plasman je za sada isti. Jedino je zaostala Miss Giuliani, ostali su relativno blizu. Približavaju se polako polovini kruga. Uskoro će doći prema ciljnoj liniji. Kad budu na ciljnoj liniji, moći ćemo bolje vidjeti kakav je zapravo ishod ove utrke. I onda ćemo moći bolje procijeniti. Za sada još uvijek vodi Exact i Morning Dew. Oni se sad približavaju u ciljanoj ravnini. Vrlo neizvjesna borba je za prvo i drugo mjesto. Između Exacta, Exact i Cosma. Pixide Girl i Exact, Pixide Girl i Exact, Exact, Exact. Nastavljaju se, jedan, znači... Najprvi, znači u pobjednih ovoj utrci neslužbeno je Exact, druga je Pixide Girl, potom Fizante, Morning Dew i Giuliani. Miss Giuliani je posljednja u ovoj utrci. Znači neslužbeno je Exact pobjednik ove utrke.